Usred ruševina i pustoši uvijek ima života, ali ovaj park više nije mjesto gdje su djeca sigurna. Drevni grad Baalbek u istočnom Libanu više puta je bio meta izraelskih udara. Ja sam Halid, plašim se zvuka bombardovanja. Nedostaju mi prijatelji koji su otišli iz grada u druga mjesta. Najmanje polovina gradskog stanovništva otišla je kada je izraelska vojska krajem prošlog mjeseca izdala naredbu o izgonu. Ipak ima i onih koji to odbijaju. Među njima je i medicinsko osoblje u glavnoj bolnici u tom području. Glavni ljekar kaže da će oni ostati uprkos izraelskim udarima koji su oštetili bolnicu. Žele da vrše pritisak na ljude da ih rasele i okrenu protiv pokreta otpora. To se neće dogoditi. Ljudi ovdje su pristalice otpora. Nećemo ostaviti naše porodice i našu zemlju. Veći dio istočnog Libana zahvaćen je ratom. Ovo područje je srce Hezbolaha. Sela su prazna. Tokom 6 sedmica intenzivnih zračnih napada uništeno je toliko toga, iako ljudi u ovoj siromašnoj regiji nisu imali mnogo. Slična je situacija i na jugu zemlje kao i u južnom predgrađu Bejruta. Libanski premijer Najib Mikati optužio je međunarodnu zajednicu da šuti i ne čini ništa da zaustavi ove napade. Ljudi ovdje kažu da osjećaju isto. Vjeruju da je Izrael dobio zeleno svjetlo da ubija i uništava. Izrael tvrdi da gađa Hezbolah i njegovu infrastrukturu. Ovo je bio čuveni restoran nedaleko od historijskog centra Baalbek. Vlasnik kaže da je to udar na ekonomiju. Šteta nanesena Libanu mjeri se u milijardama dolara. Riječ je o državi koja je pred bankrotom. Hezbolah i Izrael pregovaraju razmjenjujući vatru. Aja kaže da zna da su život i budućnost njene djece ugroženi, ali da bira otpor umjesto predaje. Životi su im se promijenili zbog rata. Vide razaranja mjesta gdje su se igrali, a sada su uskraćeni za uživanje na tim mjestima. Ipak, čini se da su Marija i Jasmina našle svoj siguran prostor, barem za sada.